Pozdrav, ja sam Toni Milun i dobrodošli u Instrukcije TV. Radit ćemo skup prirodnih brojeva. Što ćemo sve danas naučiti? Naučit ćemo što su prirodni brojevi, a što je skup prirodnih brojeva. Je li nula prirodan broj? Kakve podjele prirodnih brojeva imamo? Imamo na parne i neparne, a imamo i prema broju znamenki. Dobit ćete zadatak učenici koji ćete moći rješavati s vašim roditeljima da vidimo ko će ga brže riješiti imat ćemo i nekoliko zadataka koji su se pojavljivali na natjecanjima općinskim, županijskim. I za kraj bit će tu i domaća zadača da vidite jeste li shvatili gradivo koje smo ispredavali. Na ploči sam skicirao najbolje što sam mogao nekoliko jabuka. Koliko jabuka imamo? Jedna, dvije, tri, četiri. Kako smo došli do broja četiri? Brojanjem. Koliko učenika ima u vašem razredu? Možda ih ima 25, možda 27. Također, do tih brojeva dolazimo brojanje. Koliko ima klupa u ovoj prostoriji? Vi ne vidite, ali ja vidim da ima 5 klupa. Sve su to prirodni brojevi. 4, 25, 7, 5, 1000, milijun i tako dalje. Pitanje je kako se obilježava skup svih prirodnih brojeva obilježava se velikim slovom n to je vrlo važan skup i sad pitanje je pitanje kako ćemo mi navesti prirodne brojeve što ćemo reći što je ovaj skup mogu li ja reći ovako skup prirodnih brojeva je i sad nabrojiti nekoliko broj, prirodnih brojeva ono što morate znati je da se otvaraju vitičase zagrade i sad se nabrajaju brojevi Mogu li ja napisati ovako, da je skup prirodnih brojeva 4,25,27,5 i zatvoriti zagradu? Odgovor je, ovo nije baš ispravno. Prirodnih brojeva ima mnogo i trebamo ih zapisivati nekim redom. Najmanji prirodni broj je 1. Znači, ovo nije dobro. N je skup prirodnih brojeva koji počima s najmanjim brojem 1. Koji je sljedeći broj? Mislim da to znate. Dva, pa tri, pa četiri, pa pet, šest, sedam. I što sada? Hoćemo li ih zapisivati koliko god ih ima? Budući da nema najvećeg prirodnog broja, onda se moramo dosjetiti kako ćemo ih zapisati na neki način da se shvati da, da ovaj niz se nastavlja dalje. Imate li neku ideju? Evo ideja. Stavimo zarez i tri točkice. Tako da se zna da se ovaj niz nastavlja dalje po ovom pravilu. U nekim udžbenicima ćete vidjeti da je skup prirodnih brojeva se označava ovako. N jednako je. Jedan, dva, tri, četiri. Nije bitno koliko ćemo ih napisati. 3, 4, 5 Nije bitno. Zarez, tri točkice. Potom se stavi malo slovo N. Kao općenito neki broj N. Sljedeći bi bio za jedan veći od ovog ena, pa možete vidjeti ovako, n plus 1 zarez, tri točkice i sa zagrada. Ovo je također ispravan način označavanja skupa prirodnih brojeva. Rekao sam, najmanji prirodni broj je 1, a što je s nulom? Je li nula prirodan broj? Nula nije prirodan broj. Ali toliko je bitan u matematici da smo se mi matematičari sjetili i uveli jedan poseban skup brojeva N0. Vidite malu nolicu smo napisali tu. N0 obuhvaća sve prirodne brojeve, ali i nulu. Dakle, krećem od najmanjeg, što je nula. 1, 2, 3, 4 i tako dalje. Evo ga. To je skup N0. Prirodne brojeve zapisujemo pomoću znamenki. Koliko različitih znamenki imamo? Dakle, može biti znamenka 0, 1, 2, 3, 4, 5, dalje 6, 7, 8 i 9. Mi vidimo tu 10 različitih znamenka. Vidite, od 1 do 9 to je 9 i 0 je 10. Recimo broj 203, znači ima tri znamenke, 2, 0 i 3. Prirodni broj, jedino je pravilo, ne započinjamo sa znamenkom 0. Znači 0, 23 se ne zapisuje ovako, nego je to jednostavno broj 23. Sad ćemo kratko samo ponoviti kako se čitaju i zapisuju prirodni brojevi. Ovo smo već radili u ponavljanju gradiva četvrtog razreda, pa ćemo samo kratko. Pročitat ćemo ove brojeve. Dakle, ovo su je mjesna uh, oznaka jedinica, desetica, stotica, tisućica, deset tisućica, sto tisućica, milijuna i tako dalje. Znači, ovaj broj, 12 milijuna dvije tisuće. Znate li sami pročitati ovaj broj? On ima još tri znamenke više. Znači, ovo su tisuće, ovo su milijuni, a ovo su milijarde. 12 milijardi, 30 milijuna, 500 tisuća, dva. Negdje ćete vidjeti da piše i dva. To riječ i možete staviti i ne morate. Ovo opet, znači ovo su tisuće, milijuni, milijarde. 12 milijardi, milijuna nema pa niti ne spominjemo, 300.502. A sada, obrnuto, idemo zapisati brojkom. 244. 244. Umjesto riječi 200 mogli smo napisati dvije stotine. Imam pitanje za vas. Može li se reći 200 Znači da bude zadnje slovo A. Što mislite? Je li to ispravno ili nije? Pogledajte novčanicu, pitajte roditelje novčanicu od 200 kuna, pa vidite što na ono njoj piše. Idemo dalje. 600 milijuna 8 tisuća. Znači imamo 600 milijuna 8 tisuća. Znači 0, 0, 8 i ništa se više ne spominje. Sve ono što se ne spominje popunjavamo nulama. 600, kakav je sad ovo broj? Kaže li se 600 ili 600? Hm. E, ispravno je i jedno i drugo. Postoje razlozi zašto bi ovo bilo bolje, zašto bi ovo bilo bolje. Jel? Sad ćemo vidjeti kako će to po hrvatskom pravopisu se pisati, ali trebalo bi se moći i jedno i drugo. 608 milijuna. Kako to zapisujemo? Znači imamo milijuna šesto osam. Gdje su tisuće? Ništa. Nema ni jedinica, ni stotica. Znači to je taj broj. I za kraj. Šesto milijuna osam. Znači imamo šesto milijuna. Tisuće se ne spominju. Osam. Nula, nula, osam. To je to. Evo sljedeći primjer. Koje mjesne vrijednosti poprima znamenka 8 u broju? Trebamo ga pročitati. 808.083. Vi znate da postoje mjesta jedinica, desetica, stotica i tako dalje. Pa idemo vidjeti gdje se sve nalazi znamenka 8. Na mjestu jedinica nije. Na mjestu desetica je tu osmica, dakle pismeni odgovor se od vas očekuje. Već sam ga počeo pisati. Znamenka 8 poprima vrijednosti desetica. Na stoticama nije. Tu je na tisućicama. Znači tisućica. I imamo još jednu. Nula je na deset tisućica i ovo je sto tisućica. Sto tisućica. Riješen zadatak. Što se tiče prirodnih brojeva, njih možemo podijeliti na dva načina. Prvo, prema broju znamenki. Postoje jednoznamenkasti brojevi. To su oni koji imaju samo jednu znamenku. Znači, sedam, pet i tako dalje. Koliko ima tih brojeva? Prirodni, ako je najmanji jedan, najveći je devet, znači imamo devet jednoznamenkastih brojeva. Dvoznamenkasti su brojevi koji se sastoje od dvije znamenke. Recimo, 42, 87 i tako dalje. Postoje troznamenkasti, četveroznamenkasti, peteroznamenkasti brojevi. Recimo, peteroznamenkasti, 29.400 i tako dalje. Druga podjela nije prema broju znamenki, nego na parne i neparne brojeve. Parni brojevi su oni čija je znamenka na mjestu jedinica 0, 2, 4, 6, 8 dalje. To su parni brojevi. Neparni su ona čija je zadnja znamenka, dakle na mjestu jedinica 1, 3, 5, 7, i 9. Jeste li dobro naučili koji su brojevi parni, a koji neparni? Podcrtajmo samo parne brojeve u nizu ovih brojeva. Idemo redom. Sedam, znamenka jedinica je sedam, dakle nije paran broj. 20 je paran. Podcrtat ćemo ga. 89 nije paran. 57.132, znamenka jedinica je 2, dakle podcrtat ćemo i, i taj broj. 22.221, je li ovo paran ili neparan broj. Ima toliko parnih znamenki, dvojki, ali nas ne zanima to. Zanima nas samo zadnja znamenka koja je jedan, koja nije paran broj prema tome. To nije paran broj. Nula, rekli smo ako je zadnja znamenka 0, 2, 4, 6 ili 8, broj paran. Pa bismo mogli podcrtati nulu ili radi se o tome da se prirodni brojevi dijele na parne i neparne. A nula uopće nije prirodan broj. Znači, nije niti paran broj. Najmanji paran broj je broj 2. 45 je neparan jer je znamenka jedinica neparna znamenka 5 i 166 je paran pa ću ga pocrtati. Dakle, ovo ne pocrtavam. Pocrtao sam 1, 2, 3 broja. Još samo nešto. Ponovit ćemo neposredni prethodnik i neposredni sljedbenik ili u nekim udžbenicima kako jednostavno kaže, prethodnik, sljedbenik. Prethodnik je broj koji prethodi nekom broju i on je za jedan manji. Ovdje imam zapisan broj 10 milijuna. Njegov prethodnik je za jedan manji. Koliko on iznosi onda? 9 milijuna 990 tisuća i 999. Njegov neposredni sljedbenik ili kraći sljedbenik je broj koji je za jedan veći. Znači od 10 milijuna za jedan veći je 10 milijuna i jedan. Ajde sad sami odredite neposrednog prethodnika i sljedbenika broja 999.999. I još, jeste li čuli za magični kvadrat? Pogledajte, to je kvadrat koji ima 9 polja. Trebate u njega upisati sve brojeve od 1 do 9 tako da zbroj u svakom redku i u svakom stupcu bude 15 i ne samo to, nego i po dijagonalama da bude 15. To je zadatak i za učenike i za roditelje. U nastavku pogledajte rješenje ovog zadatka i još neke malo teže zadatke koje ćete raditi na nastavi i neke sa natjecanjem.